Gradilište na kojem polako i sigurno napreduje njihova niskoenergetska kuća, Jelušići su dosad redovito obilazili. Budno su pratili izrastanje kuće iz temelja do krova, a radovi koji predstoje zahtijevaće njihov dodatan angažman. Naime, u ovoj fazi gradnje definiraju se detalji koji će kući dati konačan izgled, a o kojima moraju odlučiti oni sami. Najveći i najvidljiviji detalj koji će kuću vizualno odrediti je njeno pročelje. No Jelušići su po tom pitanju još uvijek neodlučni. Za fasadu još se konačno nismo odlučili za boju, jer to je stvarno stvar ukusa i još nekih kutova osvjetljenja, sjena i tako dalje. Ono što je nama interesantno i ono što de facto se na kraju samo vidi, to je ta boja. Mi bi htjeli ići na tamniju jednu boju koja nam je ovako, ajmo reći, drugačija. Prije smo bili nekako za neku krem. Tamne boje fasade su u pravilu zahtjevnije, ali uz noviju tehnologiju izvedbe završnih žbuka moguće je ostvariti gotovo svaku zamisao arhitekta i želju investitora. Ipak investitor mora biti upućen u prednosti, ali i mane svog odabira. Ivica Prskalo iz tvrtke Röfix pažljivo je saslušao želje Marka i Renate. Evo, u prethodnom razgovoru sa našim dragim investitorima, oni su najprije iznijeli neke svoje zahtjeve, a onda smo morali to malo usuglasiti vezano i za regulativu i za tehničku izvedbu. Uvijek je u pitanju taj vizualni dojam, znači završna žbuka, pa sam za pretpostaviti je bilo da će biti pitanje da li neke tamne žbuke, što je naravno u konačnici i bilo tako, jer investitori žele tamniji ton završne žbuke. Ja sam ih naravno upozorio na sve posljedice koje nose sa sobom korištenje takvog završnog sloja. Polazeći od zahtjeva za postizanjem energetski učinkovite niskoenergetske kuće, osnova je vrlo dobro isprojektirana i potom izvedena termoizolacija ovojnice kuće. Tvrtka Röfix ima više toplinsko-izolacijskih sustava, ili kako ste rekli skraćeno TIS, s tim da u Hrvatskoj govorimo o 3 sustava koja su certificirana, znači na kojima je napravljeno ispitivanje i za koje postoje dokumentacija da su sukladni sa normama, znači izjave o sukladnosti izdane potvrde o sukladnosti izdane od nadležne institucije, izjave o sukladnosti izdane od naše tvrtke. Ta 3 sustava su, 2 su sa EPS-om, ekspandiranim polistirenom ili kako se to narodski kaže sa stiroporom, i jedan sustav je sa mineralnom vunom. Izolacija ovojnice kuće, to jest zidova, krova i podova, može se izvesti s različitim materijalima, a kod nas se najčešće koriste polistirenske ploče, kombinirane drvolit ploče te kamena vuna. Jelušići će koristiti potpuno novi materijal na našem tržištu – mineralne multipor ploče. Kako sinergija Itongovih i Röfixovih materijala izgleda u praksi? Pa u pravilu oni imaju zidne konstrukcije, znači ovo što vidite na ovom dijelu to je zidna konstrukcija, a onda na tu zidnu konstrukciju dolaze Röfixovi materijali iznutra ili izvana. Znači danas toplinsko-izolacijski sustav ili neke vrste vanjskih žbuka, a unutra također unutarnje žbuke, glet mase ili slično. Tako da evo, tu se nadopunjujemo. Znači mi smo praktično ona zadnja ruka na njihove konstrukcije. Termoizolacijski materijal ima svojstva toplinske provodljivosti, difuzije vodene pare i toplinskog kapaciteta. Ovi zahtjevi diktirani su fizikom zgrade, odnosno vrstom klime koja se želi postići u unutrašnjosti objekta. Koliko je pritom važna debljina materijala? Debljina toplinske izolacije uvijek igra ulogu, prvenstveno kod ove energetske učinkovitosti, znači teme koja je danas izuzetno prisutna u medijima, ali i u svakodnevnom životu. Tako da kad govorimo o debljini toplinske izolacije, onda prvenstveno mislimo na tu uštedu ove energije prilikom u eksploataciji objekta, ali naravno da tamniji tonovi završne žbuke upijaju i nešto više energije, upijaju sunčeve energije, koja bi nastojala naravno proći u prostoriju, međutim toplinski materijal je naravno izolator i ne dopušta to, tako da se u tom slučaju ne razmatra takva mogućnost povećanja toplinske izolacije, nego se ona jednostavno računa u izračunu toplinske, znači energetske učinkovitosti i onoga što želimo postići toplinskom izolacijom.
Prvi motiv za odabirom kvalitetne toplinske izolacije je ušteda energije za grijanje i hlađenje prostora, što ujedno predstavlja i financijsku uštedu. No to nije i jedini motiv. Sa toplinsko-izolacijskom fasadom ili sa tim sustavom dobit ćemo i kvalitetniju mikroklimu u objektu. Tako kad često puta ljudi poistovjećuju uštedu energije sa zimom, znači uštedu energije za grijanje. Međutim, mi se moramo svakako, pogotovo mi smo mediteranska zemlja pa imamo i visoke temperature ljeti, a da bi mikroklima u našem objektu bila kvalitetnija, također i u tim mediteranskim dijelovima toplinsko-izolacijski sustav na objektu donijet će određene pogodnosti, opet na uštedi energije jer nećemo koristiti struju za paljenje klima uređaja, a i opet ona mikroklima u samom objektu bit će puno kvalitetnija nego što je to ako kuća nije izolirana. Približno 85% zgrada u Hrvatskoj ne zadovoljava važeće propise o toplinskoj izolaciji. Potrošnja energije za grijanje i hlađenje može se smanjiti toplinskom izolacijom ovojnice kuće i do 6 puta. Kad gledamo s neke praktične strane, vi kad izvodite na primjer fasadu na ovom objektu, da li ćete staviti, sad na pamet govorim, 8, 10 ili više centimetara nekog izolacijskog materijala, ne povećava vam samo troškove za debljinu tog izolacijskog materijala. Svi drugi troškovi ostaju identični. Postavljanje skele, izvođenje tih radova, jedna ista količina ljepila, ista količina završnog sloja. Znači samo za debljinu tog izolacijskog materijala povećavaju se troškovi, a mi znatno dobijamo u energetskoj učinkovitosti tog objekta. Pročelje nekog objekta možda najviše određuje boja završnog sloja. Moderna tehnologija omogućuje širok spektar boja, a nijanse mogu ići i do crne. No to za sobom povlači neke izazove. Svaki od tamnih tonova upija više sunčeve energije. Ta se sunčeva energija akumulira u završnom dijelu fasade, a visoka koncentracija topline izaziva širenje, tako da mogu nastati štete. Postoji propisana granica odbijanja sunčeve svjetlosti ispod koje se ne bi smjeli ugrađivati određeni tonovi na fasadne sustave. Na tamnim pročeljima se preko dana razvija viša temperatura dok se preko noći temperatura spušta. Ta razlika temperature uzrokuje naprezanja površine pročelja. Stoga su kod takvih završnih obrada češća oštećenja opne građevine. Kako je to ograničenje izražavanju arhitekata ili željama i vizurama investitora, evo Refix je neki 10 godina radio na tehnologiji koja će zadovoljiti i potrebe za izražajem, arhitektonskim izražajem projektanata i također željama investitora za njihovim vizualnim identitetom njihovog objekta. I evo ta tehnologija je taj Sikotek koji rješava u naravi taj problem koji sam sada rekao, znači problem tamnih tonova. Također rješava ili smanjuje problem kojeg izazivaju alge i gljivice i taj sustav je još dodatno pogodan na način da povećava mehaničku otpornost fasade, što je također vrlo često bitan zahtjev na fasadu. Na tamnijoj fasadi prije će se uočiti bljeđenje boje radi izloženosti suncu. Može se dogoditi i da radi različite izloženosti fasada ne bljedi jednakomjerno. Znači sa tim Sikotekom praktično više ne moramo paziti da završni sloj ne smije imati postotak odbijanja svjetlosti manji od 25%, nego praktično možemo ići do crne nijanse. Znači možemo danas napraviti crnu fasadu. Naravno da je ta tehnologija striktno propisana i naravno da se tada moraju koristiti točno određeni materijali propisani tehnologijom Sikotek. Prilikom odabira boje fasade važno je uzeti u obzir kako će se ona uklopiti u okolinu. Tamnija boja morat će biti, ajmo reći, kompatibilna sa okolišem gdje naravno prevladavat će zelena boja, pa onda dakle, ta boja mora biti kompatibilna sa tom zelenom bojom. Ono što ne bi voljeli, a to je da onako baš ta boja ispadne kao šaka u oko, što se kaže, drugima i da se ugodno mi osjećamo da je de facto ni ne primijetimo dok sjedimo na terasi ili dok hodamo oko kuće. Ne?
Jelušići još moraju odlučiti žele li da površina fasade bude glatka ili hrapava, hoće li reflektirati ili upijati svjetlost. Oko estetskog dojma koji žele da njihova kuća ostavlja još se nisu usuglasili, a Marko je zadnju riječ džentlmenski prepustio Renati. U spektru cijelome odredit ćemo jednu boju zajednički, a sad nijansu to nek supruga odredi. Najgrublji radovi su iza njih, a radovi koji predstoje zahtijevaće dobru koordinaciju svih izvođača i proizvođača, voditelja radova, nadzornog inženjera, arhitekta, ali i česte posjete samih investitora.